Da, zove se Faris Hukić. Ima tek nešto više od 2 godine. Premalo za bilo šta u životu ili možda ne. Premalo za snove, ali i dovoljno za iskušenje. Premalo da spozna svijet. Dovoljno da svijet upozna njega. Premalo, ali dovoljno za mnogo toga. Faris Hukić boluje od zloćudnog oblika tumora na mozgu. Bolesti sa kojom on i njegovi roditelji vode iscrpljujuću bitku uvjereni u željeni ishod. Farisovo izlječenje. Na tom putu potrebna im je i naša pomoć. Ujedinjeni za Farisa.